Evo, Gorane, prije svega, čestitke na uspješno odrađenoj ovoj izložbi. Recite nam, poznajte naše gledatelje, naravno, kako je uopće došlo do ove cijele priče i do ovakve jedne izložbe. Hvala vam puno što ste došli da medijski ispratite naš događaj. Pa ovako, poznato je da jedna fotografija govori više od 1000 riječi. U skladu sa tim da bismo, smatramo da su Kraška polja najvrijedniji prirodni biser naše zemlje i da nisu dovoljno prepoznata kako na domaćem, tako na međunarodnom nivou, i da bismo promovisali prirodu, kulturno nasljeđe, biljni životinski svijet, mi smo organizovali jedno foto takmičenje koje je zaista bilo fantastično medijski ispraćeno. Naše objave i rezultate konkursa do sada je imao priliku da vidi više od 35.000 ljudi, da smo ponosni.